U župi Svetoga Ante Padovanskoga u prisustvu vjernika upriličen je blagoslov kipa Svetoga Ante Padovanskoga. Pod svetom misom blagoslov je obavio monsignor Luka Tunjić, kanonik vrh Bosanske nadbiskupije i arhidžakon Plehanskoga arhidžakonata. Sveti Anto zaštitnik je župe kao i svih župljana, ali ga štuju i druge vjeroispovijesti. Evo danas imamo svečanost gdje ćemo blagosloviti sam kip koji je evo iza nas, iza mojih leđa ovdje, kip Svetog Ante Padovanskog koji je zaštitnik ove župe. Sam kip je evo prije nekoliko mjeseci je došlo do ideje da se izgradi, da se evo napravi. Kip je izgradio naš akademski kipar gospodin Fabijan Tomić koji je rodom iz Viteza. Kip kao kip jest prije svega, kako rekoh, i zaštita i prije svega i da se ljudi mole, prije svega vjernici ovdje naši koji se nalaze u Lukavcu, ali i šire. I danas pod ovom svetom misom naš monsignor Luka Tunjić, koji je kanonik naše Vrbosanske nadbiskupije, a ujedno i naš arhidžakon, našeg arhidžakonaka, to će on obaviti uz koncelebraciju naših svećenika koji su okolnih ovdje župa od Husine, par sela, ne znam, iz Tuzle. Pa evo, i nadam se da će, kako i sami vidite, velik broj vjernika i u samoj crkvi, gdje ćemo na taj način obilježiti ovaj dan, za nas jako bitan i jako važan. Ovim putem kao župnik se zahvaljujem svim donatorima koji su pomogli da ovaj kip izgradimo, ne samo katolicima, nego i drugim vjernicima, drugih vjeroispovijesti. I za mene kao župnika je to jedna velika čast da imam takve prijatelje uza se u koji se mogu uvijek pouzdati i kažem još jedan puta od srca hvala i neka je dragi Bog nagradi i sve njeno dobro. Ovo je za naš grad značajan događaj, ovo je i ukras grada i zahvaljujem se veličasnom Miodragu Brkanu na naporima da se ovakav događaj desi kod nas, a kao gradonačelnik kreću našu želju da prava ugroženih populacija i bilo da su manjine nacionalne, bilo su bilo koje druge manjine, štitimo tamo gdje ih je stvarno manje. U Lukavcu, nažalost, evo mi imamo sve manje i manje katolika, Hrvata, naših sugrađana i mi želimo ovim porukama poslati na neki način primjer dobre prakse kako treba štititi one kojih je manje u Bratuncu, Banja Luci, Mostaru ili bilo gdje drugo. S druge strane, mislim da mi koji vodimo državni posao na ovom zemaljskom životu za jednake vrijednosti trebamo zalagati kao naše vjerske zajednice i da su vjerske slobode jedna od najznačajnijih ljudskih sloboda i u tom smislu sve naše vjerske zajednice smatramo da trebamo podržavati i jačati harmoniju među ljudima. Danas smo na misi čuli uistinu obećavajuće poruke koje nas pozivaju da zajedničke vrijednosti, na zajedničku saradnju u Bosni i Hercegovini koja nam je u konačnici domovina. Ja mislim da je harmonija koju ovakvim aktivnostima kao što su izgradnja ove značajne statue koja je značajna za emociju vjernika, katolika, Hrvata i za nas kao sugrađane, da je to jedan od primjera kako treba dalje činiti. I evo, veličasni Brkan je dobio počasno priznanje grada za doprinose koje je učinio do sad i danas ova manifestacija uistinu nešto što je veliki poklon gradu i mislim da možemo se zahvaliti i uputiti čestitku povodom prosvještenja ovog spomenika.